Prije dva mjeseca u općini Ernestinovo završen je kapitalni EU projekt izgradnja biciklističko-pješačke staze duž čitave općine, a koja vodi sve do Osijeka. U projekt je uloženo gotovo 8 milijuna kuna, većinski iz EU fondova, a u općini nastavljaju sa sličnim radovima. Uskoro krećemo i sa izgradnjom staza u glavnoj ulici naselja Laslovo. Završavamo same staze u glavnoj ulici Ernestinovo, te će one u potpunosti biti izgrađene. Pripremili smo isto tako i izgradili pripreme za priključak za plin, završili kompletnu vodoopskrbnu mrežu u Ernestinovu i u ovom trenutku radimo na projektnoj dokumentaciji za sekundarnu kanalizacijsku mrežu. Za sporedne ulice u sva tri naselja dodaje načelnica, što je i prioritet u planu i programu općine, a koji je izvorni proračun oko 3,8 milijuna kuna, no kroz EU fondove uz potporu države i Osječko-baranjske županije prošle godine uloženo više od 16 milijuna kuna. Nama je cilj izgraditi prvo ovu donju infrastrukturu u samoj zemlji kako bismo onda mogli se nadograditi sa stazama i sa cestama. Prioritet nam je kanalizacija, koja možemo reći da nam je u ovom trenutku i ograničavajući faktor, jer mi se vodimo onim načelom da ne želimo nešto danas graditi, da nam za 2-3 godine dođu bageri pa se ponovno sruše, nego prvo izgraditi ovu donju infrastrukturu, onda nastavno na to graditi i sve ostale nogostupe ceste i obnoviti ih u kompletno sva tri naselja naše općine. A onda planiraju nastaviti i s projektima od društvenog i kulturnog značaja za zajednicu. Na dostupne natječaje europskih fondova planiramo prijaviti izgradnju kreativnog dječjeg centra u Ernestinovo, koje je, možemo reći, nadogradnja na ovu našu tradicionalnu kiparsku koloniju Ernestinovu. U samom objektu planiramo opremiti prostorije za kreativni rad i stvaralaštvo kako mladih, tako i djece, sa naglaskom naravno na obuku u tehnikama naive. A kako bi bogatu kulturnu baštinu jednog dana čuvali upravo oni koji će ju i naslijediti.